U mjesnoj zajednici Kalošević, koja broji oko 250 domaćinstava, vodosnadbijevanje je do sada bilo u dosta lošem stanju. Mještani nisu imali dovoljne količine pitke vode, a i ono što je kroz lokalne vodovodne sisteme bilo obezbijeđeno, često nije bilo potpuno higijenski ispravno. Izgradnjom ovog bunara i njegovim uključenjem u sistem bit će riješeno pitanje vodosnadbijevanja mještana mjesnih zajednica Kalošević i Bobare, Drinčić i Blaževci. Raniji postojeći bunare, dakle i u poplavama, a i mimo tih poplava već bio opterećen i zasićen. S jedne strane, kvalitet te vode je bio prilično slab, a s druge strane, količina vode koja se zahvata iz tog bunara je prilično ograničena, pa je bilo dosta problema u vodosnadijevanju ove dvije mjesne zajednice. Mi smo ranije krenuli dakle, u razgovore, nakon što smo riješili djelimično, u stvari riješili najvećim dijelom probleme mjesne zajednice Mrkotić, koja se sa istog bunara snadijevala. Sada smo se fokusirali na gradnju novog bunara, izvršili sve pripreme projektovanja, obezbijedili potrebne dozvole i u toku su radovi na izgradnji novog bunara u ovoj zoni. Prema sadašnjim rezultatima, dakle, imamo značajne količine vode. One su početno projicirane na 4 sekundna litra. Moguće je da će one biti i veće prema sadašnjim pokazateljima, ali prave podatke ćemo imati dakle, nekom dugoročnijom eksploatacijom. Nakon ove faze slijedi gradnja bunarske kuće i uređenje prostora oko bunara te zatvaranje vodozaštitne zone. Vrijednost trenutno ugovorenih radova je oko 120.000 konvertibilnih maraka, a sredstva su obezbijedili Ministarstvo poljoprivrede i vodoprivrede i šumarstva Zeničko-Dobojskog kantona i općina Tešanj. Nakon završetka ugovorenih radova krenut će se u realizaciju narednih koraka. Između ostalog planirana je i gradnja centralnog rezervoara zapremine 100 kubika. Prošle godine smo ispitivali mogućnosti da se mjesna zajednica Bobare, Drinčić i Blaževci snabdijeva sa vodovoda Pousorje. Dakle, još su stvari u toku, a ono što nas raduje je da ono što smo započeli, dakle, ono što smo već ugovorili radova, da oni teku svojom dinamikom i da evo, kako se vidi, imamo značajne količine vode. S obzirom na to da su imali konstantne probleme sa vodosnadbijevanjem, nove količine vode koje su nađene iskopom novog bunara za mještane ove mjesne zajednice znači život, kazao je predsjednik savjeta mjesne zajednice Kalošević. Znači da imamo pitku vodu na kraju krajeva, jer ovo dosta što smo imali, imali smo često mutnu vodu na česmi, jer morali smo prihranjivati taj postojeći bunar i sa usorom i sa svim i na kraju nije bilo ni dovoljne količine. Ovo je planirano sad u prvi mah da se poveže sa postojećim sistemom, odnosno postojećom mrežom, a planovi su dalje da se ide u izgradnju novog rezervara, pošto mi imamo i malan kapacitet u postojećeg rezervara i u daljem periodu, ako Bog da, planiramo i proširenje i same mreže. Na području općine Tešanj u posljednjih nekoliko godina intenzivno se radi na projektima vodosnadbijevanja građana u cilju dugoročnijeg rješavanja ovog pitanja. Istraživanja koja se odnose za ovaj bunar ne treba povezivati sa istraživanjima Bobarskog polja. Dakle, uporedo sa istraživanjem za ovaj bunar radili smo istraživanja takozvanog Bobarskog polja koja su u završnoj fazi, dobili smo rezultate istraživanja, trenutno se radi idejni projekat i neki drugi dokumenti koji će nam dati odgovore o potencijalima za zahvatanje vode u ovom području. U posljednjih 5 godina na području općine Tešanj, zahvaljujući uspješnoj realizaciji projekata vodovodne mreže, 1250 domaćinstava je spojeno na centralni sistem kojim upravlja komunalno preduzeće, što je, kako je kazao načelnik Huskić, veliki rezultat, ističući kako se radovi nastavljaju u kontinuitetu i u narednom periodu. I to je jedna dimenzija. I razvoj mreže se nastavlja, dakle, u kontinuitetu, neće on biti zaustavljan, jer smo započeli projektovanje za vodosnabdjevanje Karadaglija i Jablanice, dakle već je završen idejni projekat, radimo na glavnom projektu i tako dalje. Uporedo sa ovim procesom radili smo na poboljšanju vodosnabdijevanja u mjesnim zajednicama u kojima sistemom vodovoda ne upravlja komunalno preduzeće. Tako da smo u prošloj godini pustili vodovod bunar za Mrkotić, radimo sad rezervoar i mislim da će Mrkotić time biti riješen kvalitetno. Sada smo se fokusirali i na ovaj vodovod ovdje, dakle Kalošević i Bobare,
A radili smo dakle i na vodovodu kojim upravlja komunalno Tešanjka, Kraševo, dakle Lepenica. Sad u ovom trenutku dakle imamo isprojektovan jedan bunar dakle u Jela polju i polako se pripremamo za rješavanje vlasničkih odnosa. Završili smo još istraživanje i trebamo uskoro dobiti idejni projekat za moguće još dva bunara. I ta tri bunara bi mogla biti neko srednjoročno rješenje za općinu Tešanj u količini vode. Prema strategiji razvoja općine Tešanj definisana je obaveza da se izgradi studija dugoročnog vodosnadbijevanja kojom bi se rješavalo vodosnadbijevanje za narednih 30 do 50 godina. To je glavnina priče o kojoj vodi računa općina Tešanj. Dakle, mi imamo na prostoru općine Tešanj još dva veća vodovodna sistema kojima se upravlja na nivou mjesnih zajednica ili samostalnog preduzeća. To je vodovod Rosa sa 1100 do 1200 priključaka i vodovod Šije koji ima otprilike oko 700 priključaka. Tako da mislimo da će u narednih 4 do 5 godina najvažniji problemi u vodosnadjevanju biti riješeni i da ćemo imati i više snage i potencijala financijskog da se fokusiramo na kanalizaciju. Prvi prioritet je da se mještanima obezbijede dovoljne količine higijenski ispravne vode za piće. U narednim koracima radit će se na uređenju sekundarne vodovodne mreže kako bi se u konačnici stekli uslovi da brigu za vodosnadbijevanje preuzme javno komunalno preduzeće Rad Tešanj.